Djeco, otvorimo ono što smo radili prošli put. Otvorite svoje bilježnice. Evo, vidjet ćemo ove pojmove. Ovako počinje nastava hrvatskog jezika i kulture koja se održava jednom sedmično u školama Drago Malović u Tivtu i Njegošu Kotoru. Časovi su namijenjeni djeci koja dolaze iz Hrvatske zajednice u Crnoj Gori, no to nije pravilo, jer ima i učenika druge nacionalnosti. Nastavnica Brankica Vrbat je iz Trogira i ona je do sada za 15 godina postojanja nastave četvrta koja radi u Crnoj Gori u četvrogodišnjem angažmanu. Slavoniji. Po čemu je Slavonija poznata? Mi moramo naučiti nešto o Slavoniji kako bi mogli ići dogodinu četvrti mjesec, jel tako, kako bi mogli lijepo posjetiti tu Slavoniju i tamo kad dođemo već da znamo nešto, da smo već pripremljeni. Ja sam Brankica i predajem nastavu hrvatskog jezika i kulture ovdje u Crnoj Gori, točnije u Tivtu i u Kotoru. Ovo su moja djeca, odnosno učenici, ali nekako kad god pričam o njima, kažem da su moja djeca. Mislim da to svi koji radimo u prosvjeti, svi obrazovni radnici, da nekako se s učenicima jako dobro približu i da ih ne gledaju samo kroz taj način. Ja sam već punih 3 godine s njima. Ovo je moja 4. godina u mom mandatu i mogu reći da je to jednostavno jedno najljepše iskustvo što sam ja doživjela u svojoj karijeri, evo, kao učiteljica. I ne mogu uopće reći da je to nekakvo zvanje ili zanimanje, mislim da je to stvarno poziv. Ova nastava je specifična. To nije kao nešto što sam ja radila u Hrvatskoj. Ovdje djeca uče iz jednog integrativnog kurikula. Kurikulum je predviđen za sve učenike koji uče hrvatski jezik izvan Republike Hrvatske, odnosno u inozemstvu, i njega propisuje Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Mi vam kroz ovu nastavu učimo i o hrvatskoj kulturi, i o književnosti, o jezikoslovlju, o hrvatskoj povijesti, geografskim pojmovima Republike Hrvatske, o likovnoj glazbenoj umjetnosti. Znači, nekako pokušavamo sve to skupa ujediniti u jedan nastavni sat koji oni pohađaju jedan put jedno. Evo, Doris, što ti imaš reći o hrvatskoj nastavi? Evo, ovo mi je već 3. godina. I kako bi ti opisala što mi ovdje se radimo? Fino se družimo, uživamo u tom druženju, putujemo, učimo neke nove stvari. Što učimo ove godine? Gdje idemo na terensku nastavu? Idemo u Vukovar. Učimo nešto o tome. Reci mi, koje smo sve nacionalne parkove posjetili? Pa posjetili smo Brijune, Plitvička jezera i Nacionalni park Krk. Dobro. Hrvatska nastava je dodatna aktivnost na koju ide. Već otprilike imam 7 godina. Krenula sam u početku sa sestrom, a ona je bila starija grupa. Obišli smo dosta znamenitosti. Upoznala sam i kulturu i način života. Saznala sam historiju i šta su ljudi sve proživjeli. Evo, Petre, ti već 10 godina ideš na hrvatsku nastavu. Što možeš reći o ovom obrazovnom procesu? Mislim da si ti među njima svima veteran ovdje, ideš punih 10 godina, tako da vjerujem da imaš svašta reći. Evo, izvoli. Hrvatska nastava me zbližila sa raznim novim prijateljima. U hrvatskoj nastavi najviše volim kada idemo na terenske nastave. Ali također volim i kada se družimo na satovima hrvatske nastave. Što smo osvojili sve? Evo, možeš li se sjetiti? Osvojili smo prvo mjesto u Koprivnici na takmičenju znanja. Također smo osvojili prvo mjesto za igru za džirpu Hrvatskoj. Za haiku poeziju smo dobili razne nagrade. To je to, ja mislim. Ono što je bitno je da se morate potruditi da sve ove nastavne sadržaje lijepo usvojimo, jel tako, da naučimo, i onda kad dođete tamo da lijepo se možete svima pohvaliti sa svojim znanjem. I ono što je bitno za ovu hrvatsku nastavu je da jača identitet. Jača jednostavno te veze između njihove države u kojoj oni žive i matične države Republike Hrvatske. Mislim da je ovdje veliki naglasak stavljen na više jezičnost, na toleranciju, da djeca znaju da imamo svi, da smo multikulturalni i da se jednostavno moramo, da smo različiti, ali jednostavno se moramo poštovati, svoje čuvati, a tuđe
poštovati i naravno nikad ne isticati nekakve razlike. Ja njih stalno učim da budu ponosni na ono što oni jesu, da poštuju sve države u kojima se oni zateknu danas, sutra. I evo, mislim da čak ovi moji mali učenici, mislim da nisu uopće svjesni koliko oni rade na sebi dok uče ovdje na hrvatskoj nastavi. Međutim, evo, s vremenom će to nekako im doći i shvatit će da su radili na sebi, da su jednostavno jačali svoj identitet. Hrvatsko nacionalno vijeće daje veliku podršku školi hrvatskog jezika i kulture. Za predsjednika Zvonimira Dekovića održavanje nastave za djecu iz hrvatske zajednice ima višestruki značaj. Ove godine smo proslavili 15 godina hrvatske nastave u Boki Kotorskoj, da tako kažem, i imamo ove godine 50, uvijek je između 50 do 70 polaznika, zavisi ove godine 15 učenika završenih srednjih škola upisalo fakultete i sad je tu malo smanjen broj, sad će doći ovih par, idućih godina će doći naravno opet popuna mladih. Kako počinje? Gledajte, škola je hrvatskog jezika i kulture. Dakle, jezik je nešto neodvojivo identitetsko što vas prati kroz cijeli život. Tako da imamo jednu sentencu Petra Preradovića koja imam običaj često puta da ovako potenciram, da kad je rekao da je jezik je, po jeziku si sve ono što jesi. Dakle, jezik je neodvojivi dio identiteta kao što je kultura, tradicija, povijest i jezik je maternji jezik koji je veoma bitna komponenta tog identitetskog pitanja. Dakle, za nas je bitno da naša djeca uče hrvatsku povijest i kulturu, da uče hrvatski jezik. Mi dva put na godinu, već 15 godina, omogućavamo da djeca idu na terensku nastavu u Republici Hrvatskoj, dakle, da vide sva ona povijesna mjesta, sve ono što uče, sve ono o čemu se obrazuju ovdje u Titu i Kotoru, da vide na licu mjesta. Nekima je naravno to i prvi susret sa Republikom Hrvatskom, sa njihovom matičnom državom. Učenici na nastavi hrvatskog jezika i kulture podijeljeni su po starosnoj dobi. Gradivo je kombinovano, prilagođeno uzrastu, pa se sa najstarijima rade ozbiljni sadržaj i pripreme za fakultet, dok se najmlađima znanje prenosi kroz igru i crtanje. One su po neke stvari nasne, ali onda pitam nastavnicu. Najbolje zapamti kad igramo društvene igre. Ja sam se upisala prije 2 godine. Dobro. I na hrvatskom nastavu mi je baš zanimljivo. Crtamo, putujemo, igramo razne igre i učimo nove pjesmice i baš mi je lijepo. Pa idem jednu godinu, tek sam se ove godine upisala. Kako se tebi čini ova nastava? Pa dobro. Učimo, crtamo, igramo se društvenih igara i tako dalje. Koliko si ti saznao o Hrvatskoj? I koliko znaš sad više nego što si znao prije godine? Znam puno više, pošto učim i sve ostalo. Idem ovdje isto skoro jednu godinu. Meni je ovdje najviše zabavno, kad putujemo, još nisam putovala. I kad igramo igre, malo kad crtamo, kad pišemo i tako. U početku sam mislila samo da je to igra i da ćemo samo putovati, ali kasnije sam shvatila da i učimo o povijesti Hrvatske i vidimo sve građevine bitne i... Sve ono što čujete na časovima, onda idete u Hrvatsku i tamo to vidite, ali tako? Da. I kako se tebi to čini? Da, jako dobro, zato što ja ranije nisam znao za toliko puno gradova, a kasnije sam ih posjetio jako puno u Hrvatskoj. Mi imamo jako puno aktivnosti i mislim, mogla bih reći da je to naša praksa. Svega onog teorijskog što mi naučimo ovdje na našim nastavnim satima u školskim klupama, svake godine u četvrti mjesec idemo na terensku nastavu. Ove godine idemo u Slavoniju, posjetit ćemo gradove Slavonski Brod, Osijek, Đakovo i Vukovar, a cijelu godinu radimo na tome da naučimo nešto o tim gradovima koje posjećujemo. Tako da je to jednostavno spoj teorijskog i praktičnog znanja.
U Hrvatskom nacionalnom vijeću zahvalni su Ministarstvu školstva Republike Hrvatske. Posebno cine odličnu komunikaciju sa svakom nastavnicom koja je do sada podučavala djecu u Crnoj Gori. Finansiranje nastave hrvatskog jezika i kulture dobro je osmišljeno i funkcioniše izvanredno, kaže Zvonimir Deković. Vlada Republike Hrvatske plaća, kompletno plaća sva izdvajanja za hrvatsku nastavu u Crnoj Gori. Crnogorsko ministarstvo daje prostor. A mi smo partner Hrvatska zajednica u Crnoj Gori koja treba malo i da animira tu djecu i da pokrene tu djecu i da pomogne naravno toj školi i da pomogne u svakom smislu, čak i financijski, da bi ta djeca mogla da odu na tu terensku nastavu, da se susretnu sa izvornim govornicima hrvatskog jezika u Republici Hrvatskoj. Kad ste već pitali kako mi možemo konkretno njima pomagati, evo, mi smo i ove godine na 15. godišnjicu, na proslavu 15 godina hrvatske nastave, izanimirali smo i izlobirali u odešiljačima i vezama u Hrvatskoj jednu donaciju za polaznike hrvatske nastave, tako da je svaki učenik koji je započeo nastavu, bilo ih je 55 ove godine, dobio za početak školske godine kao nastavno sredstvo jedan elektronički uređaj, tablet kao poklon. I mislimo da u tome i ta škola prednjači u Crnoj Gori. Ja ne znam da je jedna škola na početku školske godine, da je jedno dijete dobilo tako organizirano kao školsku opremu tablet. Ostvarili smo nešto što nikada u povijesti Hrvati u Crnoj Gori nisu imali, ali naravno uvijek težimo ka boljemu i uvijek status manjine zavisi od većine i to moramo isto naglasiti. Ali moramo reći da smo mi sada upisani kao narod u Ustavu Crne Gore, da je hrvatski jezik postao ustavna kategorija, da je hrvatski jezik u službenoj upotrebi u Crnoj Gori. Mi sve dopise prema svim institucijama u Crnoj Gori pišemo na hrvatskom jeziku. Za 15 godina nismo dobili ni jednu primjedbu na to. Što se tiče hrvatske zajednice, pa možda je najbolje reći, kako bi širi auditorijum mogao shvatiti ili zadovoljstvo ili nezadovoljstvo hrvatske zajednice sa statusom svojim u Crnoj Gori, da smo 2006. na 21. svibnja, kad je Crna Gora postala samostalna suverena država, Hrvati su aklamacijom glasovali za njezinu samostalnost. Dakle, mislim da je to najbolji pokazatelj kako mi doživljavamo Crnu Goru. Odnos matične države prema hrvatskoj zajednici u Crnoj Gori je najbolji do sada, kaže Deković, i ogleda se kroz razne podrške za očuvanje identiteta i hrvatskog kulturnog bića. Mislim da smo napravili jednu, ne bih rekao dobru, nego čak bih rekao odličnu komunikaciju sa vrhom hrvatske države, sa svim institucijama koje su zadužene za praćenje hrvatske zajednice, iseljene hrvatske, izvan domovinske, bolje reći. Tako, tu je Saborski odbor za Hrvate izvan Republike Hrvatske i Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske, koji prati 12 zajednica, među njima i hrvatsku zajednicu u Crnoj Gori. Dakle, preko raspisivanja konkursa, natječaja sa kojim se finansiraju te zajednice, mi dobivamo nešto preko 40.000 eura iz Republike Hrvatske za potporu ovdje i ujedno još se možemo javiti na središnje natječaje prema Središnjem državnom uredu, tako da se i tu još dobiju neka sredstva potpore za funkcioniranje. Naravno, to nije puno iz Republike Hrvatske, nije puno, ali 70 godina mi smo živjeli u jednoj, ja bih rekao, potpunoj nekakvoj hrvatskoj šutnji Hrvata u Crnoj Gori prema Republici Hrvatskoj, a isto tako i Republike Hrvatske prema Hrvatima u Crnoj Gori, pogotovo u Boki Kotorskoj. Znači, sad se to promijenilo. Andrej, što smo radili ovdje na ovom nastavnom satu? Evo, malo nam opiši ovaj pristup. Pogledali smo film Surogat. Aha, što je Surogat? Po čemu on poznat?
surogat je poznat po tome što je dobio? Što je dobio Oscara. Oscara, tako je, najveću filmsku nagradu. Što smo još, koje smo još filmove ovdje gledali na hrvatskoj nastavi, a koji su dječji, evo dječji igrani filmovi? Gledali smo još Koko i duhovi, Uzbuna na zelenom vrhu, Šegret Hlapić. Evo, koji ti je najbolji bio crtić? Pa Koko i duhovi. Koko i duhovi. Rad sa djecom u Crnoj Gori i kontakti sa školskim kolegama i ljudima u Tivtu i Kotoru nastavnici Brankici donio je posebne emocije. Kad sam došla ovdje, odmah su me jako lijepo prihvatili. Mislim da je to sve slično. Mentalitet Dalmacija Boka, ja bih to opisala kao jako, jako slični i ljudi, i mentalitet, i običaj. Tako da sam se od prvog dana snašla kao da sam tu već dugo. Evo, uistinu. I mislim da je to, zahvaljujući ovim učenicima koji su me jako lijepo prihvatili, cijela hrvatska zajednica, a općenito i svi ljudi koji sam ovdje upoznala u Crnoj Gori. To je isto jedan... No bliži se i kraj četverogodišnjeg angažmana nastavnice Brankice. Priznaje nam da rastanak sa djecom i Crnom Gorom neće biti lak. Biće mi jako žao. Evo, ja sam inače emotivna, tako da se bojim toga trenutka, ali mislim da bit će to sve lijepo. Njima će opet doći neka dobra nastavnica, tako da oni ne gube ništa. Evo.